znali smo da uhvatimo po 15-20 krapova. Znači, bilo ko turista da je došao da zabači, uhvatio bi krapa. Sad sve teže i teže, sve manje i manje. I to ne čudi kada krivolovci za sebe ne ostavljaju baš ništa. A osim što čine krivično djelo, koliko su nezasiti, najbolje govori ovaj snimak čuna gotovo punog ribe koji je sinoć zaplijenjen. Služba kontrole i monitoringa uočila krivolovce i onda je naša plovila brzom reakcijom uspjela da njima uđe u tragu. Oni su napustili svoje plovilo i dali se u nepoznatom pravcu u bijegu. I to je za lovočuvare, makar trenutno, samo problem manje, a koliko je zastupljen može vidjeti gotovo svaki građanin. Dakle, ta riba, imate te vanbijačne prodaje ribe, koliko goćete iz tih GPK-a, iz toga i komunalna policija malo više treba da se uključi. Treba sve institucije da dođe da nam pomognu, to su nekih 15 prvostupnika koji vrše manje više taj koji nama prave taj veliki problem ovdje. To su sve isti ljudi. Oni imaju velike profite, imaju skupe opreme, skupa plovila koja imaju po 100 konjskih snaga, a svakako nova uprava daje napore da dobijemo nova materijalno-tehnička sredstva koja će puno da nas znače. Do tada, makar prema ocjeni ribolovaca, krivolovci će i dalje biti u prednosti. Ovi imaju motore 200 konja, ovi imaju motore 100 konja, duplo brži. Znači, nemaju šanse s njim. Do predveče, do 10 sati, ovdje 2-3 čuna ćeš da vidiš krivolovce. Pogotovo kasno, posle ponoć, posle sat, dva. Oni baš izlaze kad nikoga nema. Sad ćete vi u jedan sat sa čunom na vodu. I to 200 konja, znači, a gdje i policije. Iako smo tražili, od policije nijesmo dobili komentar, ali jesmo različita viđenja naših sagovornika. Došao je čovjek ovdje sa Riječkog kanala, rekao je 800 kila, kaže pun čun, pođe. Došla auta i ode. Nagon. Tako otvoreno, iskreno, bez ikakvog straha, moguće da biti? Bez ikakvog straha. A neko, ko zna šta je tu? U ovome momentu smo smanjili krivolov, primjetno na terenu. Znači, manje je prekršioca. Ali je i dalje manje ribe. Zahvaljujući krivolovcima, čekanje da riba zagrize traje cijelu vječnost. Ali uvijek možete doći do Skadarskog jezera da vježbate strpljenje.